Pozdrav svima, vidimo se opet na besijanskom pristupu. Danas ćemo više govoriti o samim nekim elementima. Ponavljam, oni su detaljno razrađeni u samoj skripti. Ja ću u tim elementima ovdje govoriti često da stavim u prvi plan. U prvi plan ih treba staviti kako bi čitajući skriptu malo te stvari razradili. Jedan od elementa koji je možda ključan za početak, znači izračunavanje, jer BSO terenovanje to je kao neka kutija koja u ovom području ubacite nju podatke i onda ona štanca van rezultate i zapravo otkriva način na koji mi updateamo svoj neki stupanj vjerovanja da je ta H istinit s obzirom na sve nove informacije koje nam se čine svima prihvatljive. Tako da ta crna kutija u kojoj štancamo unutra svoje podatke su relevantni. Jedan od glavnih elementa je ta početna vjerojatnost za H. Sad, kako doći do nekog izračuna te početne vjerojatnosti za H, a da ona ne bude potpuno arbitrarna? Jer jedan od čestih prigovora je da mi možemo krenuti od potpuno različitih početnih vjerojatnosti za H i da je to dodjeljivanje vjerojatnosti za H, ona početna vjerojatnost za H, potpuno arbitrarna. Međutim, stvari nisu tako arbitrarne. Pogledajmo taj koncept gambling behavior, znači kockarsko ponašanje koje je koncept koji je jako važan za besijanski pristup. Što nam on omogućuje? On omogućuje da uz pomoć onih kladioničarskih omjera koje je netko od nas spreman prihvatiti, izračunamo, dođemo do te početne vjerojatnosti za H. Znači, ako sam spreman staviti na kocku, 100 kuna i spreman sam ih izgubiti s obzirom na, kako će igrati Rijeka večeras, onda taj iznos koji sam spreman izgubiti nam omogućuje da izračunamo koliko sam siguran da će to zaista se dogoditi. Ako sam spreman svu svoju imovinu, pretpostavljam da imam samo 100 kuna ili da je to samo iznos, staviti na kocku, onda zapravo to nam omogućuje da na taj način izračunamo koliko sam zapravo ja siguran u taj ishod. I time zapravo dobijemo da sam ja gotovo 100% siguran. Zašto? Jer sam spreman gotovo svu svoju imovinu staviti na kocku, izgubiti je, a odnosi se na tu situaciju koja se odnosi na, ishod večerašnje utakmice. Prema tome, spremnost, znači i taj iznos koji nam omogućuje da mi znamo koliko neko spreman staviti na kocku i taj iznos, znači ako je potpuno siguran u nešto, znači spreman je gotovo sve ili sve staviti na kocku i izgubiti i to nam zapravo omogućuje dođemo do onog elementa koji je jako važan i osnovnoj radnoj formuli, a to je ona početna vjerojatnost za H. I tako kreće cijela priča. Tako kreće cijela priča i to je možda ključni element kako uopće počnemo ubacivati te vrijednosti u BSO teorem i kako se zavrti to izračunavanje i kako se ta početna vjerojatnost za H sa svakom novom informacijom, primjerice ta nova informacija može biti upravo su javili da još uvijek nisu registrirali Leona Benka. Ta informacija itekako snizuje vrijednost znači početne vjerojatnosti za H i onda ona završna vjerojatnost preko BSO teorema nam točno izražava kako zapravo ta informacija utječe na početnu vjerojatnost za H tako da ju snizuje. Prema tome vidi se točno pomoću tog BSO teorema taj odnos i izračunava se taj odnos. Tome je velika dobit BSO teorema da ono što mi intuitivno radimo nam jasno formalizira. Međutim, ono što je ovdje neka daljna konsekvenca, ono što dalje slijedi iz ovoga, zapravo besijanski svjetonazor je kockarski svjetonazor. To izgleda jako ovako malo preteška tvrdnja, ali pogledajte što vi inače radite, kako birate studij, kako birate predmet, kako birate partnera, kako ulazite neki odnos, partnerski, ljubavni, ne znam kakav. Uvijek je on takav da jednostavno vi krećete neke početne vjerojatnosti za taj H. I taj H se mijenja u odnosu na evidence koji vam dolazi. Pretpostavimo da, želite ući u neki poslovni odnos vezano za ne znam što. I sad imate jako dobre informacije in favorem, znači idu u prilog ući u taj biznis. Dobijete neku informaciju koja govori o tome da taj potencijalni poslovni partner je prilično nepovjerljiv zbog toga i toga. Automatski se to mijenja. Tako da je zapravo po besijanskom pristupu cijeli život niz opkada, niz kockanja. Možda i u tome leži velika moć besijanskog pristupa u nekoj općoj teoriji racionalnosti. Hvala vam lijepo, ovime zatvaramo ovu tematsku cjelinu. Idućoj tematskoj cjelini bavimo se odnosom između znanosti i filozofije. Donekle ćemo onda u okviru te tematske cjeline otvoriti one teme i dovršiti one rasprave koje smo započeli na samom početku ovog online kolegija.
Hvala vam lijepo i vidimo se uskoro.